Zazu, vodi Nalu na Gordokuk. Da, visosti. Nemojte biti preoštri s njim. Sjećam se jednog mladunca, također tvrdoglavog, koji je uvijek upadao u nevolje, a ipak je daleko dogurao, nije li? Moram svojem sinu održati lekciju. Nala, idemo. Simba! Namjerno me nisi poslušao. Znam. Mogao si poginuti. I što još gore, doveo si Nalu u opasnost. Razumiješ li što se moglo dogoditi? Doveo si u opasnost cijeli naš čopor. Htio sam ti pokazati što mogu. Da mogu biti hrabar kao ti. Ja sam hrabar samo kada moram biti. Kada nemam drugog izbora. Ali ti se nikad ne bojiš. Danas sam se bojao. Stvarno? Da. Bojao sam se da ću te izgubiti. Čak se i kraljevi nekad boje, ha? Više nego što možeš zamisliti. Ali znaš što? Što? One hijene su se smrznule od straha. Jer se nitko ne zeza s tvojim tatom. Dođi ovamo. Tata, mi smo ekipa, jel da? Jesmo. I uvijek ćemo biti zajedno, jel da? Simba, reći ću ti nešto što je moj otac meni rekao. Pogledaj zvijezde. Veliki kraljevi prošlosti gledaju nas odozgo sa tih zvijezda. Stvarno? Da. Ako ćeš se osjećati usamljen, samo se sjeti da će ti kraljevi uvijek biti tamo da paze na tebe. Pa tako i ja. Ali ne vidim ih, tata. Samo gledaj, sine. Samo gledaj.